Nakon uspješne sezone u kojoj su okitili naslovom prvaka, momčad Tonja Čolne krenula je s pripremama za novu sezonu. Uvodna dva tjedna momčad je radila na taktici i tjelesnoj spremi, nakon čega je odigrana i prva pripremna utakmica. Nakon pauze od nekih mjesec dana igrači su krenuli sa treninzima sami. Od 1.7. krenuli smo 26.7. po ovim testiranja koje smo radili. Ja i trener Radi jako zadovoljni, tako da samo su uplovili i nastavili trenirati kao što su i sami počeli. Tako da imamo malo posla, obzirom da njihova glava i njihov mindset je sada već u drugom nekom smjeru i očekiva se da branimo titul ove godine. S druge strane, imali smo prijateljsku utakmicu sa reprezentacijom Bosne i Hercegovine, kadetskom. Promovirala je to sezona jako duga, jako smo naporno trenirali. Mislim da ova titula je samo potvrda na to sve taj rad tokom cijele sezone i sad je nekako puno lakše i ući u sljedeću sezonu. Mislim da su svi momci došli na pripreme iznad svih očekivanja i da puno više sada možemo raditi na tehnici i taktici za sljedeću sezonu, da se ponovi ista stvar kao i prošle sezone. U odnosu na prošlu sezonu među skautima nema Dragana Šoljića, Stjepana Jozinovića i Ante Grbavca, koji će karijeru nastaviti u Španjolskoj. No u klub je stiglo nekoliko mladih i perspektivnih igrača koji bi trebali nadomjestiti njihov odlazak. Doveli smo Berina Kesu iz Bosne Visočke i nismo dovodili nikoga na pivotu, jer imamo svog Amira Muhovića u zvonu, Lukendu, Frana Pavlovića i malog Dedića. Mislim da će oni uspjeti zatvoriti tu poziciju pivota. Što se tiče golmana, doveli smo Harisa Suljevića iz Mojkovca, branio je u Rudaru Pljevlja u jednoj jako talentiranoj generaciji sa Dragaševićem i sa ovim Čepićem što su otišli u Celje, tako da potentan momak 2001. godište, isto kao i naš Ivan Herceg, tako da mislim da opet će biti kombinacija mladosti i mladosti. Scout imaju plan odigrati i dva turnira, međunarodni rukometni turnir u Doboju i memorijalni turnir u Visokom. Kad se vratimo mi sa prvenstva, odmah idemo za Doboj. U Doboju će biti 4 ili 5 utakmica sa jako kvalitetnim protivnicima i poslije toga imamo turnir u Visokom također za pokojnog Edhema Sirću, memorijalni turnir. I na kraju imamo utakmicu sa Kaštelima u Ljubuškom tjedan dana prije početka sezone. Tako da imat ćemo dovoljan broj utakmica da možemo provjeriti u kakvom smo stanju i šta očekivati na kraju krajeva od početka prvenstva. Početak nove sezone najavljen je za mjesec rujan, a skaute u prvom kolu očekuje domaća utakmica protiv Gračanice.